Dobar dan, ja sam Mate Kosor. U ovom videu pokazat ću vam primjer jednadžbe sa kompleksnim brojevima koja se može rastaviti u dvije jednadžbe na način da sve ono što je realno u jednadžbi s kompleksnim brojevima stavimo u jednu jednadžbu, a sve ono što je imaginarno u jednadžbi s kompleksnim brojevima stavimo u drugu jednadžbu. Zašto je to tako? Jer ako imamo jednadžbu s kompleksnim brojevima, efektivno govorimo da ono što je na lijevoj strani realni dio mora biti isto onom što je na desnoj strani realni dio. Ono što je na lijevoj strani imaginarni dio i na desnoj strani mora biti imaginarni dio. To vam je kao kod vektora. Dva vektora su ista ako su ista na prvoj koordinati, na drugoj itd. Pa pogledajmo ovdje. Dan je primjer u ovoj jednadžbi. Nepoznat je broj označen sa z, kompleksni broj. A piše apsolutna vrijednost od z plus z jednako je 3 plus 4i. Dakle, desna strana je jasna, ali ova lijeva strana ima u sebi radijus, odnosno modul, odnosno apsolutnu vrijednost ili duljinu ovog broja z i ima u sebi broj z. Možda vam nije jasno što napraviti, ali pokušajte napraviti ovo što sam vam rekao. Dakle, podijeliti jednadžbu na dva dijela, na realni dio i na imaginarni dio. Da vidimo što je bio realni dio te jednadžbe. Pa u realnom dijelu, da vidimo što imamo tu, ovdje je duljina kompleksnog broja. Je li to realan broj? Kako dobijem? Pa to dobijem tako da uzmem realni dio na kvadrat i imaginarni dio na kvadrat, zbrojim i uzmem drugi korijen. Realni dio kompleksnog broja je realan broj. Imaginarni dio kompleksnog broja je isto realan broj. Izbrojim te realne brojeve na kvadrat i drugi korijen, da, realan broj. Znači, ovdje imam prvo z apsolutna vrijednost, odnosno modul, odnosno duljina od z, to je realan broj. Dalje, imam u jednadžbi piše z. Ako gledam samo realni dio, to će biti realni dio od z. Dobro, i desno, na desnoj strani imam 3 kao realni dio. A što su imaginarni dijelovi u prethodnoj jednadžbi? Pa, s lijeve strane će ostati imaginarni dio od z i s desne strane će biti 4i. Odnosno 4, ali i ne broj, jer imaginarni dio od 3 plus 4i je 4. Dobro, što sam sad saznao? Odmah sam tu saznao da je imaginarni dio broja z 4. Znači, to mi je odmah jasno. Ok, čemu mi to može poslužiti? Pa mogu s tim ući u prvu jednadžbu i to će mi već dati dio ove apsolutne vrijednosti, odnosno modula kompleksnog broja. Zašto? Zato što je apsolutna vrijednost kompleksnog broja, to je realni dio kompleksnog broja na kvadrat plus imaginarni dio kompleksnog broja na kvadrat. Dakle, u ovom slučaju imam realni dio kompleksnog broja, kao nepoznati još uvijek, a imaginarni dio kompleksnog broja je 4. 4 na kvadrat je 16. Tako dakle. Znači, iz ove prve jednadžbe će sada biti drugi korijen od realni dio kompleksnog broja na kvadrat plus 16, sve pod drugim korijenom, plus realni dio kompleksnog broja z, je jednako 3. Dakle, ovdje je jedna jednadžba za realni dio kompleksnog broja z. Nemojte se ovdje polakomiti i odmah kvadrirati, nećete baš najbolje proći. Puno bolje bi bilo prebaciti ovaj realni dio na desnu stranu. Tako da u sljedećem koraku imamo lijevo realni dio od kompleksnog broja z na kvadrat plus 16, a desno 3 minus realni dio od kompleksnog broja z. Zašto? Zato što sad kad ovdje djelujete s kvadratnom funkcijom, riješite se drugog korijena lijevo. Kvadrat i korijen su inverzne funkcije. Dakle, imat ćemo u sljedećem koraku realni dio od z na kvadrat plus 16, a desno kvadriramo 3 na kvadrat 9, minus dvostruki prvi puta drugi, to je minus 6 realnih dijelova od z, i plus realni dio od z na kvadrat. Sad mogu poništiti na lijevoj i desnoj strani, odnosno pokratiti ove realne dijelove od z na kvadrat.
nepoznanica mi je realni dio od z, tako da odavde sad slijedi, kad na lijevu stranu prebacim 6 realnih dijelova od z, a na desno je sve poznato 9 minus 16. To je jednako minus 7. Dakle, prosto je realni dio od z je jednako minus 7 šestina. Zaključak je, moj z ima realni dio minus 7 šestina, a imaginarni dio, što smo ono rekli, 4, znači plus 4 i ovako izgleda rješenje. I u drugom videu koje možete pristupiti klikom na jednu od ovih napomena, pokazao sam vam kako uvijek na kraju trebate provjeriti rješenje jednadžbe. Zašto? Potrošili ste dosta vremena i moguće je da ste napravili grešku. A sad samo malo vremena i provjera će vam potvrditi da je rješenje točno ili nije točno, pa ćete se onda vratiti i potražiti grešku. Dobro, hajdemo to uvrstiti u jednadžbu. Evo, uvrstit ću. Dakle, prvo računam apsolutna vrijednost od minus 7 šestina plus 4i. Onda zapišem plus minus 7 šestina plus 4i. I vidjet ću da li se na kraju dobije 3 plus 4i. Hajmo vidjeti da li se dobije. Apsolutna vrijednost će biti drugi korijen od minus 7 šestina na kvadrat plus 16. I imat ću još plus minus 7 šestina plus 4i. Da vidimo, dakle, ovaj drugi korijen će mi se dosta teško riješiti. Ajmo provati. Ovdje je zajednički faktor 6 na kvadrat 36. Dakle, u brojniku 49 plus 200. Ispričavam se, 576. Još preostaje minus 7 šestina plus 4i. Samo malo da vidimo što ćemo dobiti. U brojniku drugog korijena 49 plus 576 je 625. Dakle, imat ću korijen 625 kroz 36 minus 7 šestina i plus 4i. Da vidimo dalje. Korijen iz 625 je 25, korijen iz 36 je 6, imam 25 šestina minus 7 šestina i još plus 4i. Sve skupa na kraju, 25 minus 7, to je 18, 18 šestina plus 4i. Dakle, dobio sam na kraju ono što potvrđuje da je rezultat točan, a to je 3 plus 4i. Nadam se da ste shvatili u ovom primjeru kako podijeliti jednadžbu sa kompleksnim brojevima na dvije jednadžbe sa realnim brojevima. I nadam se da vam se sviđa. Do nekog novog susreta. Pozdrav!